Ograđena parcela na uglu ulica Somborskog puta i Branka Radičevića već godinama je negativan primjer u našoj akciji da se znak ukosi ako ne kosi. Plac nekadašnje Slavice obrastao je korovom i ambrozijom u visini od preko jednog metra. I ovaj primjer pokazuje koliko su placevi bez namene problem kada je reč o održavanju okoline, kao i koliko je razvijena ekološka svest.